Ima ljudi koji malo govore riječima, ali mnogo toga kažu očima i obrazom. Blago staračko lice već je samo po sebi nešto što smiruje. Svakoga zaboli i odbije lice staroga čovjeka koji je sav zatvoren u sebe, čije je lice puno grubosti, tvrdoće, koji ima mrk, a možda i krut pogled. Razumljivo je da ga se boje. Pretvaranje je samo po sebi nešto ružno. Sve mora biti iskreno, pa i naša blagost. A ako nastojimo da imamo mirnu dušu, dobro srce, da sve volimo, da sve želimo razumjeti i da sve pretrpimo, tada vrijeme samo ucrta blage crte u naše lice. Koliko je lica starih žena kao model za slikara ili fotografa? Neka su ne znam kako naborana, u njima je poseban čar. Iz takvih obraza žari nešto toplo, srdačno. Oni su produhovljeni. Sav život zahtjeva od čovjeka veliko svladavanje. Zrelost je upravo u tome da znaš disciplinirano uskladiti svoje misli, osjećaje, želje. I što netko više uspije u svojoj vlastitoj skladnosti, njegova će se skladnost odraziti i na licu. Ljudi nagonski osjećaju da se iza takvoga lica mora skrivati nešto duboko i plemenito. Ako takav sklad i nismo uspjeli dostići tijekom života, još uvijek je vrijeme da ga postignemo u starosti. I ako usvojimo geslo da svojim licem ne smijemo odbijati ljude, još možemo učiniti mnogo dobra, što bi u mladim ljudima nagonski potaknulo povjerenje prema nama. Približili bi nam se, a kad bi iza blagog lica otkrili istinski blago srce, tada bismo im lako pomagali u njihovim problemima.